Dakle, bio je to klasični pokušaj atentata na predsjednika doktora Franju Tuđmana, ali današnji datum postao je prekretnica u borbi za neovisnost koja je netom rezultirala i proglašenjem iste 25. lipnja odlukom Hrvatskog sabora. Taj zvjerski napad jugoslavenskog ratnog zrakoplovstva uslijedio je u centru grada Zagreba u Republici Hrvatskoj kada su se svi hrvatski branitelji na čelu sa predsjednikom Tuđmanom borili za slobodu, za ostvarenje hrvatske države. Oni su htjeli tim jednim napadom zapravo skršiti tu našu borbu za hrvatsku državu i zapravo jednim kirurškim napadom 4 zrakoplova, 2 su bila MiG-21, 2 su bila Galeba G4. Dakle, ubiti prvog hrvatskog predsjednika i sve nas koji smo tada se nalazili kod njega na tom radnom ručku. I oni su mislili da će tim činom zapravo uništiti želju hrvatskog naroda za stvaranje svoje hrvatske države. Naš sugovornik pojasnio nam je i zašto se JNA uopće odlučila na takav radikalan korak, pokušaj likvidacije hrvatskog državnog vrha, ali i jugoslavenskog, s obzirom da su u zgradi bili i Stjepan Mesić i Ante Marković, kojeg je predsjednik Tuđman nagovarao da stane na hrvatsku stranu. Svi smo mi bili u šoku velikom. Ja sam se baš spuštao na stepenicama Banskih dvora prema Markovom trgu kad se taj atentat dogodio, dakle 7.10.1991. godine. Bio sam u potpunom šoku, to je bilo kada se, kako ja to znam reći, kada se nebo i zemlja su spojile u jedno. Ogromni udari raketa i bombi koje su tada bačene. Bila su dva galeba, oni su letjeli iz pravca Medvednice, iz pravca Zagorja i oni su, jedan galeb je točno pogodio metu tamo gdje smo mi sjedili, da smo ostali par minuta tamo. Ta jedna bomba koja ima blizinski upaljač koja eksplodira 5 metara od tla u visini prozorskih statkala gdje smo mi bili, on nas bi tamo sve ubila. To je bomba za uništavanje žive sile. Ostale bombe su isto bilo blizu, a nekoliko minuta kasnije, zapravo niti minutu kasnije, su iz pravca Samobora doletale dva MiG-21 koji su imali zadatak, dakle to je bila organizirana akcija JNA, koji su imali zadatak, ako nešto živo ostaje od bombardiranja ova dva galeba G4, da oni to jednostavno, kako je to zagorski velim, potaracaju do kraja. A taj je zvjerski napad bio jedno otrežnjenje za sve političke čimbenike i kod kuće i vani. Sam ja došao u hotel i mi smo tamo pregovarali, Agotić i ja, s druge strane je bio pukovnik Kosa Stamenković i Rašeta, to je bio pod promatranjem Europske ekonomske zajednice. Van der Houten je bio veleposlanik koji je sve to pratio i ja sam pitao te međunarodne subjekte kako je sad njihov stav. I oni su mi onda rekli u razgovoru da se stav prema Hrvatskoj počeo mijenjati u korist Republike Hrvatske i da će Republika Hrvatska, evo ga, zahvaljujući hrvatskim braniteljima i vodstvu predsjednika Tuđmana, biti u dogledno vrijeme priznata i slobodna hrvatska država, što se dogodilo par mjeseci kasnije. A s obzirom na to da je taj pokušaj atentata označio prekretnicu u Domovinskom ratu, upitali smo našeg sugovornika, treba li današnji dan svečanije obilježavati? Slažem se, taj datum je zapravo jedan od ključnih datuma stvaranja hrvatske države. On je kao takav ušao u povijest stvaranja hrvatske države. Ne može se to zanemariti i mislim da bi trebalo na neki način, možda čak i neki način efikasnije, bolje obrazložiti. U svakom slučaju, mlađe generacije bi trebale ovom događaju biti educirane, da shvate u kakvim je sve okolnostima stvarana Hrvatska i da je sve sa hrvatske strane pokušano da se riješi pregovorima i mirnodopskim putem.